Poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovani gospodine ministre, uvažene kolegice i kolege. Tema današnje rasprave je Konačni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o lokalnoj i područnoj samoupravi. I ono što ja na samome početku želim vrlo jasno kazati, da mi ni na koji način nije namjera u ovoj raspravi štititi sve one čelnike koji su svoju poziciju iskoristili za neprihvatljive oblike ponašanja. No isto tako smatram da ni na koji način nije dobro da isključivo na temelju loših negativnih primjera stvaramo opću sliku i sve trpamo u isti koš. Kazat ću da držim, najblaže rečeno, neprimjerenim nazivati šerifima direktno izabrane čelnike, načelnike, gradonačelnike, župane koji su na neposrednim izborima dobili podršku svojih sugrađana, stekli povjerenje većine u zajednici u kojoj žive i djeluju. Svoju raspravu temeljit ću na tezi da sve dok mi u Hrvatskoj stvari, pojave, događaje pa i zakone ne počnemo nazivati pravim imenom, imenom koji će velikoj većini građana Republike Hrvatske biti jasan, biti razumljiv, od potrebnog prije svega povjerenja, od potrebne nade, od potrebnog iskoraka, od potrebnog napretka, u Hrvatskoj od toga neće biti ništa. U javnosti se, i to ciljano, i to već nekoliko godina, neutemeljeno, osobito sve načelnike, sve gradonačelnike, trpa u isti koš i prikazuje isključivo u negativnom kontekstu. Dopuštam se kazati da se u javnosti, pa čak i dobrim dijelom u dosadašnjoj raspravi, što se ovog prijedloga zakona tiče, išlo i korak dalje. Želi se prikazati da čelnici kroz ovaj prijedlog zakona hoće moći neograničeno i samovoljno postupati. No, poštovane kolegice i kolege, prije svega javnosti radi, iznijeti ću nekoliko konkretnih činjenica iz kojih je vidljivo da je istina ipak sasvim drukčija. Koncentrirati ću se i navesti isključivo nekoliko primjera. Načelnici, gradonačelnici, župani izravno su odgovorni za zakonito, namjensko trošenje proračunskog novca i to prema Zakonu o proračunu, Zakonu o fiskalnoj odgovornosti, dok, za razliku od njih, vijećnici takav oblik odgovornosti nemaju. Prema svim važećim zakonima Republike Hrvatske, svi načelnici, svi gradonačelnici, svi župani imaju minimalne ovlasti. Zašto? Jer imamo rigidno centraliziran sustav. Svi načelnici, svi župani, svi gradonačelnici imaju vezane ruke. Zašto? Jer nemaju alata. Državna razina ima u svojim rukama alate. Nadalje, iz ovog zakonskog teksta koji je danas pred nama proizlazi da se već i onako minimalne ovlasti lokalnih čelnika ne povećavaju, da se u nekim pitanjima i ograničavaju u kontekstu fiskalne odgovornosti koje je isključivo i na načelniku i na gradonačelniku i na županu, a ponoviti ću, koji vijećnici nemaju, dok se sa druge strane ovlasti općinskih i gradskih vijeća kao i županijskih skupština osnažuju. I to kroz pitanje proračuna, o čemu sam već govorio, kroz pitanje referenduma za opoziv čelnika, kroz raspuštanje vijeća mjesnih odbora. Sad ću biti slobodan prokomentirati intenciju samopredlagatelja. Ako je intencija predlagatelja išla za tim da se osnaži predstavničko tijelo, da se i kod čelnika i kod predstavničkog tijela postigne razina odgovornosti u suodlučivanju
po važnim pitanjima, po važnim temama za zajednicu, na primjer poput proračuna, onda ću to tada prokomentirati na sljedeći način. Faktor neuspjeha je čovjek, ključ uspjeha je čovjek. Što time želim kazati? U lokalnim zajednicama u kojima su odgovorni ljudi svoje ja, svoj ego stavili u podređenu poziciju, a interes zajednice, interes građana stavili u prvi plan, u tim su zajednicama i pozicija i opozicija postigli visoko suglasje i po važnim pitanjima i po važnim temama sa samo jednim jedinim ciljem. Unaprijediti standard i kvalitetu života u zajednici. A da li će se ovim prijedlogom zakona što promijeniti u lokalnim jedinicama u kojima je, nažalost, ego pojedinaca bio ispred općeg interesa, prepustimo to vremenu. Za nas iz kluba IDS-a, PGS-a i RIA, što smo do sada nebrojno puta rekli, i to za ovom govornicom hoću ponoviti, ovo je administrativno pitanje. Osobno bih volio da smo energiju uložili u zakone sa sadržajem koji se tiču i funkcionalne i financijske decentralizacije. Volio bih da državna izvršna razina pokaže više povjerenja prema lokalnoj zajednici, o tome sam već bezbroj puta govorio, jer sam čvrstog stava da zajedno možemo i više i brže i bolje. I volio bih da državna razina pridaje veću pažnju i onima koji vuku i pridonose, a ne samo onima koji se neprestano žale. Nadam se, i s time ću završiti, da nakon ove izmjene zakona sutra nikome neće pasti na pamet da se vratimo na stari model i ukinemo neposredni izbor čelnika, jer ako kao društvo doista želimo ići naprijed, tada trebamo težiti i višim standardima i višim kriterijima.